I seljanka i partizanka i ljubavnica i majka, sve su joj uloge bile prirodne, a izbacili su je s Glumačke akademije. Pamtit ću jedno divno, nasmiješeno lice. Ja ne znam da li je neko ima ljepši osmijeh na tom filmu. Ne znam da li je neko većom energijom, nekom pozitivnom energijom isijavo od Milene. Ja osobno mislim da je to najveća zvijezda koju je jugoslavenska kinematografija ikad imala. Proslavila se filmom Prekobrojna, a potom su uslijedili veliki hit filmovi Veljka Bulajića, Kozara i Neretva. Ja ću je pamtiti kao izuzetno profesionalnu, talentiranu glumicu, rijetko talentiranu glumicu. Već je bila zvijezda kada je upoznala svojeg trećeg supruga, najveću ljubav njezina života, pokojnog glumca Dragana Nikolića. Zbog te se ljubavi Milena 2007. kad joj je dijagnosticiran rak dojke, uspjela izboriti. No kad je otišao njen Dragan, više nije imala volje za borbu. Nekoliko mjeseci nakon njegove smrti rak se vratio. Metastaze su napale njenu jetru. Znao sam da je bolesna i tako, pa se nazvao. Bilo je tako, već je gubila svaku nadu. Nije izgleda ni najbolje materijalno bila osigurana, pa je to njoj donosilo veliku brigu. Umiranjem Milene je umrla zapravo kinematografija koja više ne postoji. Ali ovo je vjerojatno završno zvono na pogrebu te kinematografije. Milena Dravić bit će pokopana u petak u Aleji Velikana u Beogradu pored svojeg Gage.